Mnogi se pitaju kako napraviti dobar projekt financiran iz europskih fondova. Prekogranični projekt navodnjavanja IRI najbolji je EU projekt koji je proveden u Hrvatskoj. Projekt navodnjavanja IRI u Vukovarsko-srijemskoj županiji proglašen je za najuspješniji lokalni europski projekt u razdoblju od 2012. do 2014. Ovim projektom vrijednim 240,5 tisuća eura ostvarena je prekogranična suradnja Hrvatske i BiH. Projekt se provodio od prosinca 2012. do lipnja 2014. tijekom kojih je na 13 demonstracijskih polja na području općina Lovas i Tompojevci postavljena oprema za navodnjavanje, uređaj za kontrolu vlage u tlu te agrometeorološka postaja. Također izrađena je studija o trenutnom stanju u navodnjavanju te registar navodnjavanja Vukovarsko-srijemske županije, a educirano je i 25 tehničara u navodnjavanju. Do samog projekta IRI je došlo temeljem iskazanih potreba. Općina Lovas i njezina okolina nalazi se na poljoprivrednom području, a znamo da je navodnjavanje koje je bilo predmet projekta jeste nužno za daljnji razvoj poljoprivrede. Kako mi imamo dobro razvijenu međuopćinsku suradnju na području općine i okoline, razmišljali smo kako da naše potrebe pretočimo u projekt i tako je nastao projekt IRI financiran iz IPA 2 programa suradnja Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Nije teško bilo provoditi projekt, zaista to je bio projekt koji se provodio direktno na terenu, direktno sa ljudima, poljoprivrednicima koji su bili vrlo susretljivi i koji su projektom dobili niz benefita koji su bili vrlo korisni, poput novih znanja u navodnjavanju, a isto tako i novih metodologija navodnjavanja na raznim kulturama. Nagrađeni su i projekti modernizacije obrazovnog programa za mljekare Sirare, MOTO, te projekt turističke valorizacije kanala Svetog Ante u Šibeniku. Projekt MOTO, vrijedan 165 tisuća eura, proveden je od listopada 2010. do ožujka 2012. na području Karlovačke, Zagrebačke i Šibensko-kninske županije, u kojima je suvremenu obuku za mljekara Sirara prošlo 70 članova obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, a izgrađena je i mini tvornica sira za tradicionalni sir Karlovačke županije. Najvrijedniji, 1,36 milijuna eura težak projekt turističke valorizacije kanala Svetog Ante u Šibeniku provođen je od ožujka 2012. do ožujka 2014. godine, a u tom razdoblju uz ostalo izgrađena je 4,4 km duga turističko-rekreacijska staza, drveni most dug 150 metara, uređeni su i vidikovci i odmarališta uz stazu. Za najuspješniji projekt lokalna uprava i samouprava, sufinanciranih novcem Europske unije iz raznih programa, natjecao se 21 projekt predložen od lokalne zajednice, a najuspješniji je odabran temeljem glasovanja građana na internetskim stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije te ocjena stručnog povjerenstva tog ministarstva.